Ja sam Nikola Bosak, dobrodošli na Pešćenicu, gdje je smještena lokacija utočišta za farmske životinje pod nazivom Sunčani Bregec. Moja priča je krenula prije nekih 5 godina mojim povratkom iz podstanarstva na život natrag na selu. Shvatio sam da je jedini pravi način života jedinice sa prirodom i uklopiti životinje od tog gdje imamo na moj neki čuna način koristi jedni i drugi. Otvaranjem udruge Sunčani Bregec otvorili smo vrata istomišljenicima, te da i oni imaju priliku doživjeti suživot sa životinjama, jer je nevjerojatan osjećaj živjeti s njima, boraviti s njima i postati dio krda ili dio jata. I želili bi taj suživot predstaviti ljudima i da oni možda razmišle o istome. I ovo je Žiži, ona je sa svojom sestrom Elom došla početkom 12. mjeseca i one su zadnje dvije kozice koje su otišle za obiteljske farme. Imaju 13 godina i prvi put u životu imaju priliku da žive slobodno, bez ikakvog muženja, znači više nisu korist nikome. I ne možemo. Vili je naš mali tronog jarac, on je stigao na utočište prije godinu i pol. Nakon mjesec dana uspjeli smo ga spojiti ponovo s svojom mamom. Stavimo ja četka sad za češkanje, ha? Nemoj, čekaj.